Poštovani gledatelji OTV-a, dobrodošli u današnju panoramu Zagrebačke županije. Danas smo u Dugom Selu i općini Gradec. Ostanite s nama. Najveći dio u današnjoj emisiji iz Dugog Sela posvetili smo manifestaciji Stara jela s Dugog Sela. Nakon dva izrazito kišna dana, lijepo sunčano vrijeme i brojni sudionici privukli su u nedjelju nekoliko tisuća posjetitelja na manifestaciju Stara jela s Dugog Sela. Sa štandova duž Kolodvorske ulice i okolnih parkirališta širili su se mirisi i okusi starih tradicionalnih jela i domaćih slastica. Kipuća voda, sol, brašno. Nikako mudrije i dobro mešati, treba premešati je dobro. I kad možete sve uloviti na kuhači čitavi lonac, onda su kuhari. A začini? Evo začini špek, luk, vrhnje, to je to. Krenuli smo sa cvaranjem masti, da to tako kažemo. Znači napravili smo čvarke, napravili smo mast. To nam je prvo s čim smo krenuli, pa smo onda poslije toga krenuli sa kotlovinom, znači za mene vidi se tam. I iduća stvar koju radimo je viteški gulaš, znači kotal do nas, jedan naš udružni recept, da čovjek to tako kaže, vezano za ovaj kraj. Znači lovci na štandu su sa nama tamo, oni rade lovački gulaš, znači od divljači koje imaju kod sebe. I ono što nakon toga će bit će kmetski gulaš u večernjim satima i grah i kisela repa, jer to je nešto što se na ovom području sigurno jelo više nego nekakve druge delicije koje danas volimo svi gledati u takvim protvanima ili bilo čemu. Dakle, danas kuhamo 500 obroka ričeta, odnosno graha sa kašom ili ričetom. Pa što se recepta tiče, on je individualan. Mi danas stavljamo 3 vrste suhog mesa, dakle stavljamo suha rebra, stavljamo slaninu i stavljamo kobasice. Dosta povrća, omjer graha i ričeta mora biti jednak i to je to. Začini se ne udaju. Danas smo, kao što vidite, pripremili pregrš kolača i kolačića. Neki su kolačići napravljeni uistinu rukama naše djece, malih dugoselaca koji su se potrudili ponuditi nešto i zdravo i slatko za ostale dugoselce, građane našega grada. Evo i nadam se da će nam doći i da će se zajedno s nama proveseliti. Za ovogodišnju manifestaciju članovi Kulturno-umjetničkog društva Preporod pripremili su kuglofe. Znači, to je jedan kolač koji se tradicionalno peče, priprema tokom cijele godine u različitim prigodama, od Božića, Uskrsa, za nedjeljno popodne, za rođendane. I članice sekcije veterana potrudile su se i pripremile su kuglofe različitih okusa. Znači, imamo voćne sa rogačima, carski bečki, mramorni kuglov sa kokosom, sa žele bombonima. Uglavnom, šareni su i veseli su. Imamo, znači, standardno našu krumpirušu, burek s mesom, sa sirom, tulumbe, baklave, hurmašice, pitu od šljiva i pitu od jabuka koja je, evo, ove godine prvi put rađena od prho tijesta. Našli smo negdje recept, ne znamo ni mi više gdje, ali smo i to ove godine tu. Uglavnom je to. Evo malo za svakog po nešto, neka ljudi dođu, pojedu, degustiraju. Na našem stolu ima štrudla od višnji, štrudla od šljiva bistrica, od sira, od jabuke i bučnica. Imamo pitu od višanja, imamo šahroladu, peru vrbovečku poznatu, tortu od graha i miješane kolače. Ste radili ove kolače? Ja sam radila kolače, gibanice, sitne kolače, slane, slatke. Koliko vam je trebalo vremena? Pa pomalo suhe sam počela cijeli tjedan peći, a gibanice sam na kraju pekla, 15 gibanica. Održano je i natjecanje u pripremanju guske na kojem je pobjedila Snježana Horvatić iz Kulturno-umjetničkog društva Lupoglav. Pa evo, napacali smo ju dan prije, znači pekla se 4 sata, znači 2 sata je bila poklopljena, znači na 180 do 200 stupnjeva Celzijusa, poslije smo ju otkrili, još zapekli na 160 stupnjeva, još 3 sata, znači sve zajedno pekla se 4 sata, bila punjena sa kašom jačmenom i sa jabukama, znači ta jabuka je dala tu svježinu i stvarno je bila prekrasna, ukusna, eto. A u pripremi kotlovine najbolja je bila ekipa Sindikata umirovljenika Hrvatske Dugo Selo, glavni kuhar Alojz Ivanišević. Na starinski način.
ništa bez začina, samo luk, malo crvene paprike i to je to. No najveći red bio je ipak uz kotel dugoselskih obrtnika iz zabavnog radija, koji su podijelili 100-tinjak porcija kotlovine. Na domaćoj masti se meso peče, odvoji se sa strane. Luk i dodaci se pripreme, na čemu se dalje to isto meso dinsta unutra. I to je to. Manifestaciju su posjetili i državni tajnik Ministarstva poljoprivrede Tugomir Majdak, direktorica turističke zajednice Zagrebačke županije Ivana Alilović i Andrea Bidži, australski otpravnik poslova, koji su uz gradonačelnika Nenada Panijana sudjelovali i u programu otvaranja manifestacije. Sada je došao gospodin Andrea Bidži, on je otpravnik poslova u Australiji. Naime, mi svake godine kad imamo manifestaciju zovemo nekog da dođe u goste, nekog koji ima ovdje u Dugom Selu familiju ili je iz te zemlje. Bili su nam i Brazilci i Amerikanci, bili su nam naši najdraži susjedi i Bosanci, kako se kaže. Znači, to nisu stara jela Dugog Sela, nego stara jela građana Dugog Sela. Svi imamo svoja sjećanja, svoju povijest, svoju tradiciju, a sve objedinjeno u ovom jednom malom gradu koji se više podsjeća na New York. Ima nas osvugdje. Hoćete iskreno, prvi puta ne mogu sve nabrojati što ovdje ima. Zaista srce mi je puno. Stara jela s Dugog Sela pokazuju kako uspijevaju održati tradiciju, a ove godine kroz suvremeni aspekt. Mnoge radionice, dodatna priča međunarodnih institucija koje ovdje pokazuju svoja jela ipak znače da Dugo Selo ima što za ponuditi. Možemo reći da mnoštvo manifestacija na području Zagrebačke županije se osniva i čini svoju jednu bit na enogastro priči, tako i Dugo Selo. Nadamo se da će u narednom periodu učiniti jednako tako dobre stvari. Ja sam Marica Marić, živim ovdje u Dugom Selu. Australska jela prezentirala je Marica Marić, koja je prije povratka u Dugo Selo 2005. godine živjela u Adelaidu. Danas ćemo imati, evo sada imamo Vegemite. To je australski namaz koji oni većinom upotrebljavaju za doručak na toast i to. Kasnije ćemo imati male pavlove, koje ja mislim da su svi upoznati sa malim pavlovama. I bit će i sausage rolls, to je u tijesto umotano meso. Sve su originalno iz Australije. Izuzetno atraktivan bio je i nastup gostiju iz Vareša, koji su pripremili veliku peku. Zahvaljujemo se na pozivu, mi smo ovdje prvi put, ima dosta ljudi iz Bosne, mi predstavljamo općinu Vareš i selo Očeviju, mi kolokvijalno nazivamo selo posljednjih kovača u Europi, gdje su još aktivne 3 kovačnice, gdje se kuje željezo na starinski način snagom ljudskih ruku i vode. Jedan od kovača ovdje dolazi i pravi nekoliko peka, jednu najveću koju ima 75 centi je prosjek, i gdje staje od 20 do 25 kg mesa sa krompirom. Danas je to teletina, nekad bude janjetina, tako. I doista se radi ono što smo ovdje 2 dana i razgovarali smo sa predstavnicima i općine Dugog Sela i turističke zajednice. Sasvim sigurno da je ovo otvorena jedna suradnja, čekamo na njihov dolazak vjerovatno ove godine i nastavak suradnje, ako ništa na ovom kulturno-gastronomskom polju, da tako kažem. Također, treba reći da su se sva jela pripremljena na manifestaciji mogla kušati besplatno iz prigodnog bakinog limenog tanjurića, koji je ostao posjetiteljima i lijep suvenir sa manifestacije. Teško je nabrojiti sva događanja na manifestaciji. Održane su brojne radionice kuhanja, igraonice za djecu, izložba likovne udruge Dugo Selo i izložba s kojom smo se ponovo podsjetili na nekadašnju tvornicu posuđa Gorica. Mi smo tu izložbu održali prije nekoliko godina, ovo je zapravo nekakav remake ili ne znam kako bi rekao. Ona je donekle izmijenjena s obzirom da je u drugom prostoru. Dakle, poveznica je neka s obzirom da je ove godine stara jela se ponovo poslužuju u, kaj bi rekli Dugoselci, u plehanim, zapravo u metalnim, odnosno emailiranim tanjurima. Pa je to bio povod da napravimo tu priču. Ne znam, da ne pričam sada o povijesti Gorice. Gorica je nekad zaista bila jedan industrijski div ovdje u Dugom Selu, značila je puno za gospodarstvo, nažalost otišla je kako je. Dakle, mi smo ovdje prikazali na toj izložbi ono što se događalo od samih početaka, od dolaska Gorice u Dugo Selo do
nažalost, njezinog zatvaranja. A Stara jela završile su gazde koncertom na otvorenoj pozornici u Kolodvorskoj. Nažalost, subotnji koncert grupe Latino zbog kiše je s otvorenog premješten u dvoranu Preporoda, gdje je održana i kazališna predstava Beba. Direktorica turističke zajednice Karmela Vukov-Colić izuzetno je zadovoljna. Pa meni se čini da je uspjela izuzetno. Ja ne znam, to ćete vi procijeniti kako je uspjela, ja sam baš sretna jer je jako puno ljudi došlo, jako puno zadovoljnih ljudi, jako puno divne hrane. Hvala lijepa našim ugostiteljima i našim udrugama koje su se stvarno potrudile i našim gostima iz Vareša i Australije, svim našim voditeljima radionica, food blogerima, Kseniji Erker, Mariju Petrekoviću i svim ovim ekipi divnoj koja kuha kotlovinu još uvijek sada meni iza leđa riba. Dobar dan svima. Ribafišu i svima drugima. Mislim da je izuzetno dobro i veselo i vrijeme nas je poslužilo i zapravo je sve super. U srednjoj školi Dugo Selo obilježen je početak radova na izgradnji Centra izvrsnosti za robotiku u sklopu 113,44 milijuna kuna vrijednog europskog projekta Regionalni centar kompetentnosti u strukovnom obrazovanju u strojarstvu industrija 4.0. Radi se o jednom od ukupno 3 centra izvrsnosti koji će zajedno s onima u Velikoj Gorici i Samoboru činiti jedinstveni regionalni centar kompetentnosti u strukovnom obrazovanju, rekla je ravnateljica Darinka Svetec i opisala kako će novi prostor izgledati. Ovdje na lokaciji Srednje škole Dugo Selo izgradit će se 720 metara kvadratnih novog prostora koji se sastoji od učionice za senzoriku i automatiku, učionice za obnovljive izvore energije, CAD/CAM učionicu, praktikum za robotiku, jednu veliku radionicu, kabinete za nastavnike i ostali prateći prostor, a sve zajedno će biti spojeno toplim hodnikom sa postojećom školom. Novi prostor će se opremiti sa najsuvremenijom opremom koja je u skladu s načelima industrije 4.0, a već su počele i edukacije za nastavnike za rad u novim uvjetima. Moram naglasiti da u centru se neće obrazovati samo naši učenici ili učenici iz Velike Gorice i Samobora, već i iz ostalih 6 strukovnih srednjih škola Zagrebačke županije, u čemu je snaga i značaj ovog projekta. Ugovoreni iznos radova za ovaj dio projekta je 11,24 milijuna kuna s PDV-om, a rok izgradnje svibanj iduće godine. Završetak cijelog projekta očekuje se do 29. prosinca iduće godine, rekao je zamjenik župana Ervin Kolarec. Vidimo da radovi zaista kvalitetno napreduju. Moram istaknuti da smo kao županija ponosni da i ovo je jedan od najvećih projekata koji ćemo graditi i raditi u sljedećih nekoliko godina. Vrijednost cjelokupnog projekta je gotovo 114 milijuna kuna. Ono što želim istaknuti da smo ishodili gotovo 80 milijuna bespovratnih sredstava iz EU fondova, a uslijed povećanja cijena građevinskih radova morali smo kao županija osigurati još dodatna sredstva, tako ćemo iz vlastitog proračuna osigurati gotovo 34 milijuna kuna. I ono što posebno uvijek ističemo, jaka grana gospodarstva je u našoj Zagrebačkoj županiji prisutna, a kroz ovaj kadar bit ćemo itekako još dodatno jači i kvalitetniji. Velika je to prilika za učenike da dobiju nova znanja i kompetencije, a već sada u tim sektorima u školi je 385 učenika, što je više od 50% ukupnog broja učenika. Današnjim danom grad Dugo Selo je otišao stepenicu i korak više. Hvala županiji što je prepoznala ovu srednju školu i grad Dugo Selo kao centar izvrsnosti. Hvala gospođi Darinki Svetec što je bila uporna. Hvala svim onim čimbenicima koji su uspjeli ishoditi ta sredstva i počeli se graditi centar izvrsnosti, ono najvažnije u robotici. Gradonačelnik Dugog Sela Nenad Panijan posebno je naglasio da je mlade nakon školovanja važno i zadržati u Hrvatskoj. Najlakše je danas odškolovati dijete, dati im vrtić, školu, znanje, a najteže ih je zadržati. Naša vizija je zadržati djecu ovdje, a ovaj centar za izvrsnost iz robotike je jedan od tih ciljeva kojima težimo, jer kada mlade ljude koji nešto znaju ne pustite van, nego im date ovdje uvjete,
oni će ostati. I sve ostalo što radimo za njih, najbitnije da ostanu ovdje. Ovaj centar izvrsnosti u robotici je divan primjer. Bilo je to sve za danas iz Dugog Sela u panorami Zagrebačke županije.